Općina Brdovec obilježila je paljenjem svijeća i polaganjem vijenaca Dan pobjede i domovinske zahvalnosti te Dan hrvatskih branitelja. Koje svake godine odlučili smo odati počast našim braniteljima koji su dali svoje živote u obrani Hrvatske, na neki način da im se zahvalimo i da priznamo tu njihovu žrtvu i da im odamo počast koju i zaslužuju. Obilježavanje 5. kolovoza u Brdovcu smatraju vrlo bitnim. Iz razloga što je to razlog što imamo današnju Hrvatsku, jel? Borili su se ljudi, neki su i poginuli, puno ljudi je sudjelovalo u tome, evo imamo sad i tu našu Hrvatsku koja i u EU napreduje, tako da nadamo se da nije to bilo uzalud. Povratne informacije govore da je suradnja braniteljske udruge i općine u Brdovcu odlična. Dugo Brdovec nije imao nikakvu udrugu branitelja, evo sad nedugo je osnovana. Aktivni su, uključuju se u život općine, tako da se nadam da ćemo s te strane isto se približiti jednim drugima i općina Brdovec i branitelji, da ćemo naći zajedničke sadržaje i da će oni sudjelovati dalje ko što su sudjelovali i kad je trebalo, da se uključe i sada u društveno-politički život općine Brdovec. Brdovec je prvu braniteljsku udrugu na svom području dobio tijekom druge polovine prošle godine. Osnovali su ju nezavisni dragovoljci Hrvatski i dobili podršku općine.